i u našem gradu postoji obrazovanje u visokoj školi. Riječicu koje će od sada ponosno moći izgovarati svi stanovnici Ivanić-grada. Naime, nakon što se 2015. godine krenulo velikim koracima ka ostvarenju cilja za visokom školom, 2019. godine cilj je u potpunosti ispunjen, te je otvorena visoka škola Ivanić-grad sa trenutačno 40 studenata. U samu priču osnivanja od strane grada Ivanić-grada i gradonačelnika Javora Bojana Leša krenulo se 2015. godine. Ja sam na mjesto privremenog dekana doveden u ožujku 2016. godine, a tek 2017. godine pod kraj dobivamo sve potrebne dokumente od strane Ministarstva znanosti i obrazovanja i Agencije za visoko obrazovanje, što je pokazatelj koliko je zahtjevna priča osnivanja jedne visokoškolske institucije. Nakon što smo dobili suglasnost ministrice znanosti Blaženke Divjak, mi smo u vrlo kratkom vremenu od nekih 4 do 5 mjeseci uspjeli formirati cijelu priču, posložiti svoj kadar, sa učilištem mentorom iz Vukovara posložiti priču oko izvedbenog plana i programa i započeli smo radom 22. listopada 2018. godine. Upisali smo prve studente, 40 koliko nam je odobreno. Već sad imamo raspisan natječaj za novu generaciju studenata i po onome što imamo informaciju koliko ih je prijavljeni, 11 je već prvi izbor, uzelo kao prvi izbor visoku školu Ivanić-grad. Mislimo da je pred ovom institucijom svjetla budućnost, te da se otvaraju nevjerojatne perspektive za Ivanić-grad. Tom pravcu i da će biomedicina i zdravstvo u smislu visokog obrazovanja ovdje itekako imati svoje mjesto, naglašava dekan Mile Marinčić, te nastavlja. Dakle, trenutačno imamo studij fizioterapije, dok god smo pod mentorstvom, naši planovi su razvoj u polju biomedicine i zdravstva, ali to bi ipak ostavio za neko drugo vrijeme. U ovom trenutku naši prostori zadovoljavaju sve naše potrebe. Ako uzmemo u obzir da će nam zgrada koja je na lokaciji Moslavačka 11 biti dodijeljena u potpunosti i preurediti se za potrebe visoke škole, smatramo da će cjeloviti studij, kad budemo imali sve 3 godine, znači naših studenata, biti pokriven u potpunosti ovim prostorom koji imamo. Osnivač visoke škole Ivanić-grad je grad Ivanić-grad, uz veliku potporu gradonačelnika Javora Bojana Leša, koji je tijekom otvorenja istaknuo da je projekt osnivanja visoke škole bila ideja dvoje entuzijasta, Mile Marinčića i Tatjane Trošt-Bobić, bez kojih sve to ne bi bilo moguće. Projekt visoke škole, koji je grad započeo provoditi prije 3 godine, pokrenuo je jedan novi oblik razvoja grada, jer Ivanić-grad je ovime dobio nove mlade ljude u svojoj sredini, koji su samim tim ime i novi potencijal grada. Moram reći da je zapravo grad Ivanić-grad sa projektom osnutka visoke škole i pokretanjem te djelatnosti u gradu napravio jedan značajan iskorak, da je to projekt koji ima prvenstveno, rekao bih, i gospodarski značaj našega grada. Iskoristili smo i potencijale naše županijske bolnice kao, znači, jednu bazu, učilišnu bazu koja je isto ovim našim projektom zapravo dobila jedan novi karakter. Ovo je prva godina na prvih 40 studenata. Sam projekt je započet još prije 3 godine. Nije bilo lako doći do ove današnje faze. Mogu reći da su mnogi bili čak i skeptični. Međutim, evo, pokazalo se da interesa ima, da je projekt opravdan i da je ovo početak, ja bih rekao, jedne dobre priče koja će i sa razvojem novih studijskih programa sasvim sigurno promijeniti sliku našega grada na bolje, kao, evo, jednog grada koji ima u svojem djelokrugu rada visoku školu, učilište, a nadam se, evo, kasnije i veleučilište i razvoj još dodatnih studijskih programa. Trenutačno grad Ivanić-grad ulaže približno 1.100.000 kuna u projekat visoke škole, a veliku podršku uređenju dijela prostora pučkog otvorenog učilišta pružila je Zagrebačka županija i Ministarstvo kulture Republike Hrvatske. Samim time smo dobili adekvatne smještene kapacitete. U ovoj godini smo planirali uložiti još dodatnih 1.000.000 kuna u uređenje dodatne, znači, gradske zgrade, također za prostor veleučilišta. Sve ukupni nekakav trošak do sada je, po meni, znači, na nekakvoj razini oko 3.500.000 kuna. Kao što je gradonačelnik grada Ivanić-grada Javor Bojan Leš istaknuo, Zagrebačka županija je pomogla u uređenje prostora visoke škole, ali Zagrebačka županija pružila je i moralnu podršku u realizaciji ovog projekta. Strašno smo zadovoljni i jako smo zadovoljni činjenicom da na području Zagrebačke županije imamo, evo, danas i službeno otvoreno ovakvu visokoškolsku ustanovu. Vjerujem da će se ona širiti, to će iziskivati i dodatna ulaganja u smjeru
smještenih kapaciteta studenata, tako da bi neki zajednički budući korak grada i županije trebao biti i prostor studentskog doma koji će po nekim procjenama trebati biti kapaciteta do 200 studenata. Planovi su da će se studijski programi širiti, što zapravo znači da će na prostoru Ivanića biti potrebe i za takvim smještenim kapacitetima, jer je za očekivati da će osim Zagrebačke županije ovdje dolaziti na usavršavanje i školovanje i ljudi iz cijele Hrvatske, posebno zato što je ovo učilište usko vezano sa specifičnošću Ivanića, a to je zapravo bolnica specijalna Naftalan. Podsjetimo, za sljedeću je godinu najavljeno uređenje još jedne zgrade sa 4 predavaone, za što je u proračunu osigurano 1,2 milijuna kuna. Time će se u potpunosti postići da studenti mogu odslužiti prvu, drugu i treću godinu studija fizikalne terapije. Upornost je vrlina koju posjeduju svi zaslužni za ostvarenje velikog cilja, cilja otvaranja visoke škole u Ivanić gradu.